Dobar vam dan iz Golf i Country kluba Zagreb. Dok mi upoznajemo okruženje u jednom od naših današnjih protagonista, vi pogledajte što smo vam još pripremili u ovoj emisiji. Juraj Šebalj testirao je novi Jaguar F-Pace. Doznali smo koje se opasnosti kriju od neosiguranih vozila. Vozili smo novi Fiat Tipo. Bili smo na natjecanju VIP Business Kupa. Ostanite s nama. Svi koji su se ikada zamišljali za volanom Jaguara, uglavnom na umu nisu imali SUV. No upravo je jedan takav zvijezda naše današnje emisije. Jaguar F-Pace zamišljen je kao SUV s performansama koje objedinjuju eleganciju i luksuz. Koliko je ekipa iz Coventrya uspjela u tome, provjerio je naš Juraj Šebalj, koji je ovu divlju mačku provozao po Hrvatskom Zagorju sve do prekrasnog srednjovjekovnog dvorca Trakošćan. Test me danas vodi na sjever Hrvatske, Trakošćan. Sa moje lijeve strane je Trakošćanski dvorac, sa desne strane Trakošćansko jezero, a iza mene je Jaguar F-Pace. Nakon modela F-Type, koji je zaista prekrasan automobil, Jaguar je istim smjernicama napravio i SUV. Iako je on u odnosu na konkurenciju stigao dosta kasno. Ako je vrijeme bilo to zbog kojeg smo ga čekali, onda se stvarno isplatilo. Dizajnom je automobil prekrasan. Kao što sam već napomenuo, liči na F-Type. Iz prijeda i straga, automobil je namrgođen, ima 22 colne velike kotače, iako za moj ukus možda malo ipak preveliko, no upravo radi tih kotača je teško odrediti pravu veličinu ovog automobila. Ja ću vam reći da je dugačak 4700 i negdje na pola puta između velikih i malih SUV-ova. Pod poklopcem motora nalazi se vrlo impresivni agregat, 3.0 TDI 300 konjskih snaga. Ubrzanje mu je 6,2 sekundi do 100 i 241 km/h krajnja brzina. Fantastično, i kada bih ja jedanput kupovao ovakav automobil, ovaj agregat bi bio moj prvi izbor. Čak niti zvuk ovog automobila nije dizelski, jer auto ima 6 cilindara i onako baš fino prede. Crveno područje mu počinje na 4500 okretaja, s druge strane okretni moment teretni pravi, 700 Nm, dakle pravi dragulj ispod haube. F-Pace je iznutra jednostavan, nema previše kičastih elemenata i to je ono što mi se baš dopada. Dakle, nema crvenog konca, svjetlucavih stvari i nepotrebnih detalja. Baš onako kako treba biti. Upravljanje funkcijama automobila vrši se preko ovog velikog displeja. Dakle, unutra se nalazi apsolutno sve. Navigacija, podešavanje podvozja, radio, multimedija, sve. Ono što mi se dopada, to je da je klima uređaj, odnosno sve moguće funkcije provjetravanja, se nalaze ovdje vani, dakle na ovim tipkicama. Da se mene pita, ja bi još radio izvuko van odavde da mogu imati svoje stanice, 1, 2, 3, 4, 5, 6, da mogu imati vani, jer onda mogu najnormalnije voziti, a ne ulaziti u menije i birati gdje su one. Kakav je Jaguar u vožnji? Interesantan. Motor jako fino radi, kao što sam već rekao. 6 cilindara, 300 konjskih snaga. Ali još jedan put moram reći, on zaista fino prede. Potrošnja mu nije velika. Tvornički podaci kažu između 6 i 9 litara, a ja kažem između 8 i 12. Na 300 konjskih snaga do 12 litara, kad ga onako malo već gazite,
je jako dobra. Ovjes. Imamo dvije stvari. Dakle, SUV, povišeno težište, a s druge strane direktan upravljač na 22 cola kotačima. Oprezno, jer ovo je ipak SUV, visoko težište pobjeđuje u odnosu na 22 colne kotače. Inače, auto leži jako dobro. F-Pace ima dvije opcije ovjesa, zračni jastuci i obične opruge. Mi vozimo sa zračnim jastucima, koja je skuplja varijanta. Za moj ukus nisu, prođete preko ležećeg policajca i postoji onaj jedan potez više ovjesa. Tudup tup, a obične opruge naprave tudup i jednostavno puno ljepše upiju te teške neravnine. Uglavnom, sa zračnim jastucima ovaj možete podešavati po tvrdoći, dakle mekši, tvrđi, što je dobro. Interesantno, fora. I za kraj, F-Pace je automobil za prave hedoniste. Vozeći se 3 dana sa njim, vidim da ga voli žene. Muškarci, evo vam prilika. Žena neka odabere opremu i boju, a vi odaberete motor. Ko kaže da u autoindustriji nema emocija? Biti dobar vozač i voziti oprezno, nažalost, nije uvijek dovoljno. Godišnje se u Hrvatskoj dogodi preko 60.000 prometnih nesreća, zato je važno znati na koga možete računati. Osiguranje od autoodgovornosti pokriva štetu koja nastane uporabom motornog vozila trećim osobama zbog smrti, tjelesne ozljede, narušenja zdravlja, uništenja ili oštećenja stvari. Uz obvezno osiguranje od autoodgovornosti, Hrvatska osiguravajuća kuća nudi dodatna osigurateljna pokrića poput zaštite stečenog bonusa, pravne zaštite, asistencije i mnogih drugih. Dodatni proizvodi daju dodatnu kvalitetu i samom osnovnom proizvodu, jer upotpunjuju zaštitu klijenta od mogućih negativnih posljedica u slučaju štete. Sva navedena dodatna pokrića mogu se ugovoriti u trenutku sklapanja same police osiguranja od automobilske odgovornosti. Uz HOK ste uvijek bez brige. Doznajte više na www.hok-osiguranje.hr. Jeste li znali da vožnjom bez obveznog osiguranja od automobilske odgovornosti riskirate kaznu i do 50.000 kuna? Dogodi li se da neosigurani skrivite prometnu nesreću, nećete platiti samo kaznu, već i potpuni iznos popravka automobila kojeg ste oštetili. Stoga smo doznali zašto je vožnja bez osiguranja najskuplja vožnja. Obvezno osiguranje i tehnički pregled obveza su svih vlasnika motornih vozila, ali i preduvjet za registraciju. Sve one koji tu obvezu ne budu redovito ispunjavali očekuju stroge mjere. Već u roku od 15 dana bi mu trebala doći na kućnu adresu prekršajni nalog od 700 kuna. Ukoliko se on uhvati u vožnji sa da upravlja neregistriranim vozilom, bit će kažen 2000 kuna. Ako je još i neosigurano vozilo, onda može biti kažen do 50.000 kuna. Još veći problem nastaje ako vozač neosiguranog vozila skrivi nesreću. Nađete li se u toj situaciji, kao oštećena strana trebate se obratiti Hrvatskom uredu za osiguranje. Hrvatski ured za osiguranje će vam nadoknaditi svu štetu, bilo imovinsku, bilo neimovinsku, a onda vaša dalje nije vaša briga, vi ćete svoju odštetu dobiti, a mi ćemo taj iznos potraživati od vlasnika, odnosno vozača tog neosiguranog vozila. On će taj iznos morati vratiti iz vlastitog džepa, a šteta se ponekad može popeti do milijunskih iznosa. Matematika je u ovom slučaju jednostavna. Osiguranje se više isplati. Činjenica je da je danas cijena tog osiguranja drastično pala, značajno je pristupačnije i zato mi pozivamo da se s tim jednostavno građani ne igraju, nego da jednostavno produlje važenje prometne dozvole na vrijeme. Ako vozilo nema obvezno osiguranje, velika je vjerojatnost da nije prošlo ni tehnički pregled, tada nastaje stvarna opasnost. Ako gume nisu u redu, dakle to može biti direktno krivnja za prometnu nesreću, neispravna signalizacija, neispravan upravljač, pogotovo neispravne kočnice. Neispravna vozila su vrlo često uzrok teških prometnih nesreća, odnosno puno su rizičnija, češće takva vozila sudjeluju u prometnim nesrećama.
U 9 mjeseci ove godine u nesrećama s poginulim osobama sudjelovalo je 308 vozila, od čega je njih 24 bilo neosigurano. Ministarstvo unutarnjih poslova zato se opremilo novim uređajem za automatsko prepoznavanje registarskih pločica, čije kamere očitavaju i do 10 vozila u sekundi. Dakle, uređaj je pokretan, to je dosta bitno. To je uređaj za automatsko prepoznavanje registarskih pločica koji nam omogućuje daleko veću operativnost u radu, odnosno više ne moramo registarsku oznaku provjeravati ručno, već uređaj, bilo da je zaustavljen, bilo da je u pokretu, očitava registarske pločice, te registarske pločice se ubacuju u našu bazu podataka i onda u situaciji ako to vozilo nije tehnički pregledano, nije registrirano, to se sugerira policijskim službenicima koji onda idu zaustavljati ta vozila. 2009. godine u Hrvatskoj je bilo 300.000 neosiguranih vozila, dok se ove godine govori o njih 50.000. A štete po neosiguranim vozilima u spomenutom periodu manje su za 75%. Pazite na datume na svojim prometnim dozvolama, jer u ovom slučaju vožnja bez osiguranja može ispasti najskuplja vožnja. Novi Fiat Tipo i u novoj inačici ostao je dosljedan. Udobnost, sigurnost i korektna izvedba za pristupačnu cijenu. Osmišljen je u Italiji, proizveden u Turskoj, a mi smo ga provozali po zagrebačkoj okolici. Novi Fiat Tipo predstavljen je još prošle godine na sajmu u Istanbulu. Iako dijeli isto ime s modelom koji je obilježio kraj 80. i prvu polovicu 90. godina prošlog stoljeća, svaka sličnost ovdje završava. Osmišljen kao trovolumenska limuzina, dizajniran je u Italiji, a razvijen i proizveden u Turskoj. Zapravo je riječ o nasljedniku modela Linea, koji je konstruiran poneprije za tržišta u razvoju, kao i tržišta na kojima je financijska kriza uzela svoj danak. Cilj je naravno bio da budući kupci Fiatova Aduta u C segmentu za uložen novac dobiju maksimalnu vrijednost. Mi smo provozali model opremljen 1.6 litarskim multijet 2 turbodizelskim agregatom koji razvija 120 konjskih snaga. Uz 320 Nm okretnog momenta, dostupnih već pri 1750 okretaja, očekivano je elastičan i iznenađujuće tih. Očekivano, bez problema se nosi s gradskom gužvom, a dovoljno je potentan i na otvorenoj cesti. Krasi ga štedljivost, što je još jedan od aduta ovog automobila koji bi po mnogo čemu trebao zadovoljiti potrebe prosječne obitelji. Uz tešku nogu na papučici gasa, ona je bila neznatno veća od 5 litara na 100 km. Uz vanjske dimenzije koje su na razini nekoliko tisuća eura skupljih automobila, obiteljski su i gabariti njegove unutrašnjosti. Ponajprije uzmemo li u obzir obujam prtljažnika od 520 litara. Upravljač dobro leži u rukama i lako ga je podešavati, a siti režim serva itekako dobro dođe pri manevriranju prilikom parkiranja. Kada ga se isključi, upravljač postaje vrlo izravan, a uzmemo li u obzir vrlo dobro podešen ovjes, ovaj automobil s lakoćom će voziti i početnici. Što se samog ovjesa tiče, moramo naglasiti da ovdje nema govora o avangardnim rješenjima. No prokušana geometrija s McPherson ovjesom na prednjoj osovini i polukrutom torzijskom osovinom straga jamči izdržljivost i na lošijim cestama. Doduše, ovako opremljen, sa 17-inčnim aluminijskim naplacima, činio se ipak malo pretvrdim, unatoč vrlo udobnim prednjim sjedalima. Što se sigurnosti tiče, Tipo već u standardnoj opremi nudi sustav od 6 zračnih jastuka, ABS s EBD-om, te izvrsna prednja svjetla i maglenke s funkcijom zakretanja. Za razliku od slabijih izvedbi s bubnjevima na zadnjim kotačima, testni model imao je stražnje disk kočnice. U vožnji su vrlo učinkovite i lako se doziraju, što je svakako još jedan plus. Popstar paket kojim je bio opremljen testirani automobil nudi sve što je potrebno prosječnom kupcu. Doduše, uz spomenuti motor i razinu opremljenosti, metalik boju i alu naplatke, te još neke korisne sitnice, cijena ovog tipa prelazi 130.000 kuna. No mora se priznati da će kupci za taj iznos dobiti dobro opremljen, vizualno privlačan, te nadasve racionalan automobil. Znamo li da uz njega Fiat daje i petogodišnje jamstvo, interes za ovaj model koji je po mnogo čemu ispred konkurencije zasigurno neće izostati. Cesta nije pista, a mnogi od nas to ponekad zaborave. UN-ova svjetska kampanja Make Road Safe jedan je od načina osvješćivanja vozača kao i drugih sudionika o svim opasnostima koje vrebaju na cesti. Ova akcija provodi se i u Hrvatskoj, a detalje doznajte u ovotjednom pregledu novosti.
10-godišnjom globalnom kampanjom Make Road Safe, u koju su se uz Ministarstvo unutarnjih poslova uključili Hrvatski autoklub i Hrvatski auto i karting savez, nastoji se smanjiti broj nesreća na prometnicama. Dio ove akcije je i biznis VIP Cup, natjecanje u kojem sudjeluju domaći oktanski veterani, ali i poznati gospodarstvenici koji su na taj način odlučili podržati UN-ovu kampanju. Svi oni okupili su se prošle nedjelje ispred zgrade Zagrebačkog poglavarstva, gdje je održana utrka autoslaloma u povodu 65. obljetnice osnutka auto i karting kluba Zanatlija. Dakle, želimo se utrkivati, želimo se baviti oktanskim sportovima, želimo se natjecati, ali kroz sva ta natjecanja naravno želimo skrenuti pažnju ne samo mladim vozačima, nego općenito svim sudionicima u prometu na cestama, da bi bilo više nego poželjno povećanu brzinu ili utrkivanje ipak smjestiti na lokacije koje imaju regulirane uvjete, da li je to grobnik, da li je to reli ili brdska utrka, ali gdje je zatvorena cesta. Autoslalom je jedna od najboljih automobilskih disciplina za edukaciju vozača svih uzrasta, a troškovi natjecanja znatno su niži nego u drugim granama autosporta. Ovo što mi tu prikazujemo možda izgleda jednostavno, ali je dosta zahtjevno to sve skupa izvesti. I to jednostavno uči vozače o različitim ponašanjima automobila u različitim situacijama. Mi tu ne radimo to zato da bi ti vozači ili da odgajamo svjetske prvake, nego jednostavno da kroz svoj hobi vozači i vozačice nauče voziti. BMW je predstavio 7. generaciju popularne petice koja će, kako smo i naviknuli, postaviti nove standarde među automobilima više srednje klase. Nova serija 5 narasla je u svim smjerovima, istodobno zadržavši prepoznatljivu liniju, čiji će vanjski izgled sigurno zadovoljiti kupce koji traže spoj dozirane agresivnosti i elegancije. Povećanje dimenzija najviše će se osjetiti u putničkoj kabini, koju karakterizira veća ponuda prostora, ponajprije na stražnjoj klupi, te poslovično visoka kvaliteta izrade i opremljenosti. Sukladno očekivanjima, popis ugrađenih naprednih sustava koji brinu o sigurnosti i udobnosti putnika uistinu je spektakularan. Nova petica razvijena je na modificiranoj platformi serije 7, čije je omogućeno smanjenje ukupne mase vozila. Kupci će u početku moći birati između 4 turbomotora nove generacije, 2 benzinca i 2 dizela. Svi modeli trebali bi prema najavama ponuditi još nižu potrošnju goriva, no prave stvari na tom polju tek nas očekuju, jer je BMW najavio skoro predstavljanje hibridne izvedbe s kombiniranim benzinsko-električnim motorom i mješovitom potrošnjom od samo 2 litre na 100 km. Druga krajnost trebao bi biti model s benzinskim V8 agregatom od 450 konjskih snaga, a potom i novi M5, koje možemo očekivati tijekom sljedeće godine. Automarket je programsko-marketinška platforma koju možete pratiti putem naše web stranice i društvenih mreža. A ako ste propustili dio emisije, tu je naravno i naš YouTube kanal, a vaši prijedlozi uvijek su dobrodošli. Uživajte u vožnji, pazite da ste uvijek osigurani i bez brige, a s nama budite i iduće subote. Lijep pozdrav!